Vanja Jović, ovo je vaša prva izložba u Berlinu pod nazivom Izvan kontrole. Možete li nam reći koje ste radove predstavili? Oni su kratke, duboko kratiske. Tri tehnike, paklatisi i suka igla. To ću cijenove od doktorkog studija kratka na akademiju nego ne umjenosti u zakladu. Na taj način želim prekazati razliku između originala i korupcije. Originalne su šuke i klije paklopsi, a na poštu kraniške pločice kao replike, kao kopci, tik originalne. Na taj način želimo počuvati publiku na pretrnjivost emocija i laži. Kako to možete najti, to ćete zajmo trebiti. Na taj način, dok ljudi gledaju moje kratke, moram stajati na kraniške pločicama. To nima para na lagodu. Tako da, na taj način želimo počuvati publiku, da u današnje vreme više kupi, dizajn, plakate, fotografije, neko originalna cijena na sidu. Tako da. Imamo jednu kolekciju grafika u bakrorezu, zasigurno jedan rijedak još način rada. Koliko još umjetnika se u Hrvatskoj bavi bakrorezom i što ste vi u Berlinu prikazali? Jako mali broj grafičara se bavi tom tehnikom u Hrvatskoj. Tako da na taj način želimo se tražiti, prijeđiti grafike, na taj način prijeđiti publici, da prepolina prijeđiti toga. Imali ste dosta izložbe do sada, evo mlada ste umjetnica, možete li nam reći neke gradove ili države gdje ste izlagali? Pajdamo na pamet, najdraže izložbe je u Belgradu, gdje se loži moja nagradu za najbolji koncept. Ono je u Kraničkog pločice. Mislim da sam na taj način se probila na erosko tržište. Tako da mi je Belgrad jedna od najdražih izložbe. A ono je druga. To je posebno kod ovih keramičkih pločica evo, koje ste sada spomenuli i za koje ste dobili jednu vrijednu nagradu. Keramičke pločice su posebne po tome, jer ću samo dano višnja, kopija, kratke. A posebne su po tome što tvaraju, osjećaju nelagoda, kad čovjek što je po njima. Član ste Hrvatskog društva likovnih umjetnika. Evo, da li ćete ostati u Berlinu ili ćete još djelovati i raditi u Zagrebu? Mi mi sadim smijenu gdje ću raditi cijenove. Pino je da cijenim tamo gdje će to naći cijenu i poštima. Tako da to smijenu, bilo to Zagreb ili Berlin ili Beograd. Sudjelovali ste i na međunarodnoj izložbi mladih umjetnika u Splitu, to je bilo ove godine. Što ste tamo izlagali? Ti slike ulja na platnu. Evo, i za vas imamo jedno ulje na platnu. Što je to, koje je to djelo i koliko vam treba vremena za jedno to djelo? Ulje na platnu koje radim. Obično se zašto je, recimo u Splitu koji ću prošli cijeli slike ću bila barbaka i ken. Za cijelu materijala koje ne dostali, jer na taj način želimo počuvati publiku da osobe za invaliditetu su ravnopravne, odmjeno trebala bi biti ravnopravne u trudu. Imate ulja na platnu, imate bakroreze. Cijeli život još uvijek pokušavamo otkriti koji je moj stil i koja je moja najdraža tehnika. Jako molim šikarnu i fotografiju, najdraža mi je grafika. Ova izložba je otvorena do 1. siječnja, još sve evo skoro možemo reći 2 mjeseca. Možemo li pozvati i druge Hrvate u Berlinu ili u Njemačkoj da vas posjete i koje će biti radno vrijeme izložbe? Da pa će do 1. siječnja. Iduće godine traje izložba. A rano vrijeme je od 3 sata popodne do 10 sata na večer. Tako da možete slobodno doći u bilo koje vrijeme i uživati. Evo imamo dosta radova na ovoj izložbi. Da li se radi i o prodajnim eksponatima? Prodajem naravno radili ono originalno i kao i keramičke pločice. Da. Hvala vam lijepa.
Guten Tag, ich bin Max aus der Agency Gallery und freue mich, Vanja Jovic offiziell mit ihrer Ausstellung Out of Balance begrüßen zu dürfen.